Sve više se raspada muslimansko-hrvatska koalicija na prostorima bivše Bosne i Hercegovine. Pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane i HOS-a spas ispred muđahedina našli su na ovim srpskim prostorima između Srbobrana i Jajca. Mi muslimani Hrvati nikad nismo bili zajedno. To je samo priča za djecu. Nikada. A otkud njih toliko sada? Pa stigli ovi islami, islamske zemlje. Jer njima je cilj ovdje da se sve hrišćanstvo istjera odavde i da ovdje zavlada islamizam. Recite nam, koja su hrvatska sela sada hrvatska okupirana? Hrvatska sela ne okupirana, nego potpuno spaljena. Mjesna zajednica Margeći, koja broji više sela, mjesna zajednica Šenkovići, komplet uništena, mjesna zajednica gore Pećine. Bojovnici Hrvatskog vijeća odbrane ne žele više da ratuju jer smatraju da su izdani od rukovodstva Herceg Bosne. Ne žele ni u Hrvatsku jer se plaše da će ponovo biti gurnuti u rat, ovaj put protiv Srba. A u Torlakovcu kod Srbobrana smješteni su hrvatski civili, izbjegli iz okoline Novog Travnika. I oni čekaju milost vlade Republike Hrvatske, ali ne žele nikakav susret sa muslimanskim izbjeglicama. Najradije bi kući, ali kuće nema. A ovdje su nas primili jako fino. Imala sam Srbe komšije, vidjela sam sve kako su njiva popali kod Zenice i mogu misliti kako su muslimani ovo, šta je ovo tio Alija, samo da bude islamska država ovdje, ništa više, a to doživjeti neće. Dok god bude jedan Hrvat i Srbin, on to doživjeti neće, nikada. Samo to kaže. Alija je bezobrazan. Samo dajmo oružje da pobije nas i Srbe, nikog više. I mi smo prišli toliko je planinu dost gora, Srbi su nam više glave i bili su nam dolu selu. Nije, nikad niko nema ni riječi nije rekao. Ljudi su nas prefatili, vojska nas je prevala sviju dovlim, pa dokle će nas prevesti mi ne znamo ništa. I ja kažem hvala im. Tako su Hrvati utočište našli kod Srba. Hrvatski mediji o tome još ćute. Da li će ponovo Srbe optuživati da su osnovali koncentracioni logor? Da li će Hrvatska ponoviti agresiju na srpske zemlje? Ostaje da se vidi.